320 učenika Srednje škole Stjepana Sulimanca iz Pitomače dobiva ove školske godine novu, moderno opremljenu školsku zgradu. Gradnju su financirale Virovitičko-podravska županija i općina Pitomača. Budući upravni referenti, agroturistički tehničari, ugostitelji, automehaničari, poljoprivredni gospodarstvenici i prodavači, njih 320, od ponedjeljka će umjesto u dosadašnju trošnu školsku zgradu u nove školske klupe. Nakon 3 godine završena je gradnja Srednje škole Stjepana Sulimanca u Pitomači. Danas imamo jednu od najmodernijih i najsuvremenijih srednjih škola u Hrvatskoj. Ja i moji nastavnici zbilja smo sretni što smo konačno uspjeli dovesti taj projekat. Djeca i učenici i njihovi roditelji su stvarno oduševljeni. Gradnju i opremanje škole vrijedne 20 milijuna kuna financirali su Virovitičko-podravska županija i općina Pitomača. U vrijeme gospodarske krize, kad je svaka kuna prijeko potrebna, mi smo sve svoje uložili na obrazovanje, jer je to dugoročno ulaganje u budućnost. Tim se motom u Virovitičko-podravskoj županiji vode posljednjih 6 godina. Još jedna nova škola, najveća do sada, evo 30. po redu u zadnjih 6 godina, najveća u Republici Hrvatskoj. I ovo je u biti jedna od rijetkih općina u Republici Hrvatskoj koja uopće ima srednju školu, a da ne govorimo da ima najmoderniju školu trenutačno koja postoji u državi. Uvijek je lijepo otvoriti školu, a još je ljepše vidjeti da lokalna samouprava toliko brine o svojoj zajednici kao što čini ovdašnji župan. Škola je otvorena povodom dana Virovitičko-podravske županije, pa je u njoj održana i svečana sjednica županijske skupštine. Od sljedećeg tjedna umjesto političara u školske klupe sjedaju učenici.